Točno za tjedan dana počinje nova školska godina. Labinske će osnovne škole ove godine brojati ukupno 895 učenika, što predstavlja povećanje za njih 9. Provjerili smo kako teku pripreme za novu školsku godinu. Novu školsku godinu labinske osnovne škole dočekat će u novom ruhu. Tako je u centralnoj zgradi osnovne škole Ivo Lola Ribar odrađeno spuštanje stropa u 4 učionice te je postavljena nova LED rasvjeta. U jednoj učionici napravljena je i sanacija cjelokupnog poda vrijednosti 30.000 kuna, a u tijeku je i priprema informatičkih instalacija na određenim punktovima gdje će biti montirana nova oprema, odnosno pametne ploče, računala i slično. U školi Matije Vlačića u tijeku je prikupljanje ponuda za izradu projektne dokumentacije za energetsku obnovu krila škole i sanaciju sportske dvorane. U matičnoj školi odrađena je zamjena sanitarija kao i rješavanje i sanacija cijevi za grijanje sa vanjske strane objekta. Obavljeno je i mnogo sitnih popravaka i osvježenja učionica, te je na sve gore navedene radove utrošeno oko 100.000 kuna. Područna škola Matije Vlačića u Rapcu ove godine bilježi najveći porast broja učenika u posljednjih 20 godina. Naprema prošlogodišnja 2 učenika upisana u tu školu, ove godine upisano ih je čak 12. Iz obje labinske osnovne škole napominju kako su spremni za početak nove školske godine i izazova koji slijede nakon uvođenja škole za život. Brojne su edukacije na kojima prisustvuju labinski profesori i učitelji, a ovih dana očekuje nas i podjela besplatnih udžbenika organizirana u obje škole. Osim 2 osnovne škole na području Labina, čiji je grad osnivač, djeluju i umjetnička škola Matka Brajše Rašana te centar Liče Faraguna. Iz umjetničke škole poručuju kako je izrada projekta energetske obnove zgrade umjetničke škole i pučkog otvorenog učilišta u finalnoj fazi. Iz centra Liče Faraguna ističu kako će tijekom školske godine 2019-2020. centar polaziti ukupno 16 učenika u 5 odgojno-obrazovnih skupina, od kojih je 4 učenika uključeno u domski smještaj centra. Kako bi se učenicima osiguralo što kvalitetnije pohađanje nastave, u rad sa učenicima su uključeni i pomoćnici u nastavi. Također u tijeku je sanacija dotrajalog cijevo voda centralnog grijanja, koja će biti dovršena do početka školske godine.